Poštovani gledatelji, dobro vam večer, počinje Dnevnik. Ponovno znatan rast broja zaraženih koronavirusom u Hrvatskoj. Nakon jučerašnjih 45, danas je zabilježen 91 novi slučaj, a dvije osobe su preminule. S obzirom na situaciju s koronavirusom, pomoćnik ministra obrazovanja Momir Karin rekao je da postoje tri scenarija za provedbu nastave u novoj školskoj godini, te istaknuo da ministarstvo želi omogućiti potpunu nastavu u školama, ali da postoji scenarij miješanog oblika nastave i potpune online nastave. Svakodnevne informacije o koronavirusu, teorije zavjere, brojne posljedice pandemije, koliko će sve ostaviti posljedice na našu psihu i kako se sa svime nositi. Odgovore je potražila naša Jasna Matija Sabljo. Mislim da ćemo snositi posljedice iduće godine. U Ivankovu je u tijeku obnova dječjeg vrtića staroga objekta u središtu mjesta, kojeg će od nove pedagoške godine pohađati 50 djece. Općina je pokrenula i pregovore za gradnju još jednog objekta dječjeg vrtića koji bi se nalazio na istočnom dijelu Ivankova. Terapijsko jahanje, sve popularnija disciplina koja osim uspravnog držanja tijela i ravnoteže dovodi i do odličnih rezultata kod liječenja neuroloških i psiholoških poremećaja. Ponovno znatan rast broja zaraženih koronavirusom u Hrvatskoj. Nakon jučerašnjih 45 danas je zabilježen 91 novi slučaj, a dvije osobe su preminule. Od 25. veljače i pojave prvog slučaja zaraze u Hrvatskoj do danas je ukupno zabilježeno 5740 osoba zaraženih koronavirusom, od kojih je 160 preminulo, a 4962 osobe su se oporavile. Kad je riječ o Vukovarsko-srijemskoj županiji, do jutro su u 8 sati zabilježeno je 5 novoboljelih osoba iz Vinkovaca i jedna iz Babske. Na bolničkom liječenju su 24 pacijenta, a u samoizolaciji je 271 osoba. S obzirom na situaciju s koronavirusom, pomoćnik ministra obrazovanja Momir Karin rekao je da postoje tri scenarija za provedbu nastave u novoj školskoj godini, te istaknuo da ministarstvo želi omogućiti potpunu nastavu u školama, ali da postoje i scenariji miješanog oblika nastave i potpune online nastave. Napomenuo je kako je stajalište ministarstva da djeca trebaju biti u školama, pa tako neće biti potpune blokade sustava. Ako se dogode situacije zaraze koronavirusom i pojavi određeno žarište, tom razrednom odjeljenju, školi, području ili gradu davat će jasne upute, a moguće je da blokade neće biti generalne za cijelu Hrvatsku, rekao je pomoćnik ministra. Podsjetio je kako školska godina počinje 7. rujna i da je ministar obrazovanja imenovao tijelo u kojem sudjeluju epidemiolozi, osnivači školskih ustanova, obrazovni sindikati i agencije koje će se sastati sljedeći tjedan, kada će razraditi jasne upute za škole o provođenju nastave u novoj školskoj godini. Kada je u Kini započela priča o koronavirusu, činilo nam se da do nas neće stići nikada ili će nas zaobići. No nije, susreli smo se s pandemijom kao i cijeli svijet i korona nam je postala svakodnevna riječ uz još dvije jednako česte, pozitivan i negativan. Još kad se tome dodaju brojevi oboljelih, a s druge strane rastu i brojne teorije zavjere, u glavi se počnu rojiti brojna pitanja. Mnogi su u ovom vremenu pandemije ostali bez posla, pa im je korona život dodatno zakomplicirala. Promjenu su osjetila i djeca koja su nastavu pohađala kod kuće. Koliko će sve ovo ostaviti posljedice na našu psihu? Kako se sa svime nositi? Odgovore je potražila naša Jasna Matija Sabljo. I dok s Jadrana slušamo brojke o turističkoj sezoni, s druge pak strane svakodnevno slušamo i one vezane uz oboljele od koronavirusa. I dok neki sa zebnjom čekaju svako izvješće stožera, ima i onih koji se s brojkama ne opterećuju. One su im tek upozorenje. Ne strašno.
ne strašno baš, ali ipak treba se pripaziti. Valjda će to prestati, nadamo se. Trebalo bi se paziti normalno i pridržavati svih tih mjera što govori, ali tako, na vijestima. I... Ljudi se na različite načine nose sa novonastalom situacijom. Jedan od tih načina je najprije ide negacija, nakon toga tek ide racionalizacija i prihvaćanje, pa onda pomirba sa cijelom tom situacijom. I dok smo dosadašnjih godina u ljetnom razdoblju uglavnom razgovarali o tome gdje ćemo na godišnji odmor, te što se događa u gradu, ima li koncerata ili nekih drugih događanja, retorika je danas potpuno drugačija. Čujte, to su skupovi gdje su ljudi puno opušteni, gdje je veselje, euforija i čujte, ne može, čovjek ne može kontrolirati svoje ponašanje. Pa mogu reći u moje ime da nije dobro. Dobro je da se ljudi čuvaju, ali kao što sam rekao, što će biti, bit će. Svi ti naši mehanizmi su usmjereni zapravo kako bismo se mi lakše suočili s tim i kako bi naš psihički sustav izišao iz te cijele situacije što manje oštećen. Koronavirus mnogima je i zakomplicirao život i kada je riječ o egzistenciji, unatoč mjerama na Zavodu za zapošljavanje poduže je lista onih koji su ostali bez posla. Sve se nekako izmiješalo, pa smo uz bojazan da ne budemo pozitivni, ogrnuli se plaštom straha i za budućnost. Većinom ljudi koji su mlađi, koji imaju kredite, koji imaju stambene kredite i tako dalje, nemaju posla, gubi se, to je strašna stvar na psihu. Pa bojim se, imam upravo malu bebu pa se bojim. Mislim da ćemo snositi posljedice iduće godine. Ja vidim po sebi da jednostavno je taj psihološki učinak jako, jako dubok i da će to jako, jako loš trag ostaviti na nas. Mislim da je velika anksioznost u cijelome društvu, ali što je i razumljivo s obzirom da ima jako puno nepoznanica. Mi zapravo ne znamo što će se događati ni sutra, a kamoli što će biti za mjesec dana ili... Sve ovo oko koronavirusa potrajalo je duže nego što smo očekivali, zakompliciralo nam je navike i zbunilo našu psihu. Strah je počeo pobjeđivati i on više nije usmjeren samo na zdravlje, već i na mnoga druga područja života. Naravno, kad se ljudi suočavaju s problemima, posebice egzistencijalnim problemima, nije sve jedno kako biti optimističan i kako misliti na budućnost. Mislim da se mi moramo prije svega smireno odnositi prema toj cijeloj situaciji, da moramo prije svega svako sa sobom povesti jedan razgovor i shvatiti da niko to nama nije napravio. Situacija se dogodila, nepredviđena, nepredvidiva, nama kao i cijelom svijetu. Dakle, moramo se što bolje i što uspješnije i što konstruktivnije nositi sa novonastalom situacijom. A to znači prije svega biti odgovoran prema sebi i zajednici u kojoj živimo, pridržavajući se svih propisanih mjera. Prije svega mislim da moramo vjerovati struci, mislim da moramo svi biti dovoljno inteligentni i pametni i shvatiti da su ovdje svi stručnjaci zato da nam pomognu, ne samo nama kao pojedincima, nego i društvu u cjelini. I dok su s jedne strane koronavirus i sve novosti oko njega postali svakodnevica, građani s druge strane nastoje ne dopustiti da pandemija poremeti normalan tijek života. Kao što znate, posljednjih dana obišli smo brojna mjesta i općine u našoj županiji. U svima njima radi se punom parom. Sanacije, uređenje infrastrukture i brojni drugi projekti su u tijeku. I u Ivankovu radno u tijeku je obnova dječjeg vrtića, starog objekta u središtu mjesta kojeg će od nove pedagoške godine pohađati 50 djece. Uz novo otvoreni dječji vrtić u Retkovcima, još jedan novi u Ivankovu koji će biti otvoren za 10 dana, općina Ivankovo ušla je u pregovore za gradnju još jednog objekta dječjeg vrtića koji bi se nalazio na istočnom dijelu naselja Ivankovo. Velika je potreba za izgradnjom jer na zadnji javni poziv za upis djece prijavljeno je njih 211, a tri objekta mogu primiti sveukupno 180 djece. U iščekivanju 21. kolovoza, kada će svečano biti otvoren novi moderno opremljeni dječji vrtić u Ivankovu, užurbano se radi na zgradi starog dječjeg vrtića u središtu mjesta. 40 godina je ovaj objekt stvarao uspomene brojnim generacijama Ivankovčana. Iako se za demografske podatke, osobito broja rođene djece, više manje govori u negativnom tonu, Ivankovo na sreću s tim nema osobitih problema. S obzirom da je velika potreba djece, preko 210 djece se prijavilo u vrtić, tako da sam donio odluku da se i ovaj vrtić stavi u funkciju, gdje ćemo imati tri skupine. Prva jedna je skupina jaslice od
do 3 godine, mješovitu skupinu do 3 do 7 godina i ovdje će sada po prvi put sadržavati predškola. Imamo tu naš cijeli sustav logistike kuhinju koja će za sada ostati u ovom objektu. U 3 objekta, 2 u Ivankovu i 1 u Retkovcima, bit će zbrinuto 180 djece vrtićke dobi. U obnovu ovog postojećeg objekta dječjeg vrtića u ovome trenutku bit će uloženo pola milijuna kuna. Normalno doćemo dovesti u razinu jednog pristojnog objekta koji će zdati sve uvjete, će zadovoljiti od klimatizacije, grijanja, hlađenja i uvjeta i prije svega opremamo ga sasvim novim namještajem, kao i ovo samo igralište vanjsko koje se oprema dodatnim još spravama, tako da sva djeca imaju jednake uvjete i jednaki ugođaj i da roditelji mogu brižno obavljati svoje poslove. Čeka se na otvorenje novog dječjeg vrtića, no već sada je općina Ivankovo ušla u pregovore za gradnju još jednog objekta koji bi mogao niknuti u blizini crkve Svetoga Nikole na području istočnog dijela naselja Ivankovo. Koji bi trebao biti sadržan sa 4 skupine jaslica, jer imamo jako veliki interes obitelji za djecu do 3 godine, gdje bi bile 4 skupine, jel? Za nekih 60 djece, a trenutni ovaj vrtić u Ivanku će biti 5 skupina mišoviti, što smatram uz 2 Retkovce bi na neki način zadovoljili sve potrebe naših mještana. Gradilište je i 100 metara dalje od vrtića. Po prvi puta će općina Ivankovo dobiti tržnicu sa poslovnim prostorima. Koji će koristiti jednu dijelu komunalno poduzeće za svoje potrebe, znači imamo tržnicu koja se namjerava otvoriti, imamo prostor po prvi put za civilnu zaštitu i jedan dio poslovni prostor sa skladištem za potrebe općine komunalnog društva. Ovaj objekt je izgrađen na mjestu nekadašnje žimene, tvornice u središtu Ivankova u kojoj se proizvodila radna odjeća. Kao što vidite, ovo se gradi sada ovaj dio i u prednjem dijelu gdje je planiran novi poduzetnički centar i se izgradite, u tijeku su priprema dokumentacije građevinskih dozvola, tako da ćemo ovaj prostor pretvoriti jedan ovako zanimljiv dio potreba naših mještana. Prva faza izgradnje tržnog centra stajala je općinu 1.700.000 kuna, a u drugoj fazi izgradnje bit će potrebno uložiti još 1.500.000 kuna. Za projekt izgradnje tržnog centra s poslovnim prostorima sveukupno će biti potrebno 3 milijuna kuna. Terapijsko jahanje relativno je nova disciplina u svijetu medicinske terapije. Posebno se razvila zadnjih nekoliko desetljeća. Njezina primjena dovodi do odličnih rezultata kod liječenja neuroloških poremećaja, uspravnog držanja tijela i ravnoteže, te kod psiholoških poremećaja. Dobri učinci postižu se kod svih dobnih skupina, no ipak se najčešće koristi kod djece s raznim dijagnozama. A razvoj ove discipline ne bi da kako bio moguć bez konja. Domaće životinje koja čovjeku tisućama godina služi za obavljanje velikog broja poslova, za sport i za razonodu. Zašto su baš konji idealne životinje za terapiju, doznajte u nastavku. Osim što su izrazito društvene i inteligentne životinje, konji imaju i veliku moć zapažanja, reagiraju na pokrete ljudskog tijela i glas. Njihov hod ritmički pokreće tijelo jahača te na taj način potiče rad odgovarajućih skupina mišića. Na terapijsko jahanje u Vinkovački konjički klub Eohipus dolazi obitelj Lamešić. Njihova 9-godišnjak Čilana boluje od Williamsova sindroma, rijetke genetske bolesti od koje u Hrvatskoj boluje tek 10 osoba. Teta mi se sviđa jako. Teta ti se sviđa i konj? Da. Da, dobro. Ideš u školu? Da. Koji razred? Treći. I odlična si učenica? Da. Odlična učenica s vremenom je postala i odlična jahačica. Lani je terapijsko jahanje nesumnjivo pomoglo. Sada se uspravnije drži te hoda i trči bez padanja. Naša Lana kroz 4 godine jahanja kod nas je puno spretnija, mama je puno zadovoljnija s njom i učiteljica je primijetila promjene. Ova disciplina preporučuje se kod djece oboljele od mišićne distrofije, multiple skleroze, Downovog sindroma, mentalnih poteškoća, ozljeda mozga i leđne moždine, autizma, ozljeda vida i sluha, poremećaja u učenju te kod ADHD sindroma. Imamo i logopedske neke vježbe, pa s karticama radimo, pa se igramo, znači radimo ovako vježbe i stezanja, to u početku. I znači sve ovisi, prilagodimo djetetu. Rezultat se vidi i kod ostale djece koja su kroz proteklih 10 godina u konjičkom klubu Eohipus prošla treninge terapijskog jahanja. Naš projekt Ploveći na leđima konja je uključeno bilo preko 50 korisnika. Rezultati? Naravno odlični, zaista ne možemo reći ni za jednog korisnika da nije napredovao.
Kako silazimo? Kako silaziš? Ma bravo, pokaži. Odlično. I Vukovarski konjički klub Dunavski raj provodi terapijsko jahanje. Stjepan i njegov četveronožni prijatelj od trenutka kada su se upoznali jako vole zajedno provoditi vrijeme. Ja volim kone, ovoga imam naše. Ja sam ga Splita i onda sam tam jahao kona i onda smo čistimo štale ovdje. Lijepo je ovdje i ostalim članovima Vukovarske udruge za osobe s intelektualnim oštećenjem golubica. S konjima su se brzo sprijateljili. Nemoj ga čupat, Marijana. To ga ne boli. Mi. Prvi put kad sam došao malo mi je bilo strah, ali onda to kroz vremenom prošlo taj strah i onda sam se oslobodio i išao je tako dalje. A da mi reci, bili volio nastaviti ova sva druženja i s konjima i sa svojim prijateljima tu? Pa zašto ne, to je jako lijepo iskustvo. Lijepo iskustvo koje je donijelo i razne benefite. Naime, kako ne bi pao s konja, pacijent mora koristiti određene skupine mišića i na taj način održava ravnotežu. Kako konj reagira na svaki pokret i naredbu jahača, potrebna je i dobra koordinacija pokreta kako bi se od konja dobila željena reakcija. Ništa manje važni nisu ni psihološki učinci terapijskog jahanja. Više struke su koristi od jahanja i znači ne samo jahanje, nego i uključivanje u zajednicu, integraciju. Druženje sa ovim koji izvršavaju obvezu, onako boravak u prirodi. Puno smo radili, čistili, hranili, pojili, šta još. A što ti je bilo najdraže? Jahanje. Kakav je osjećaj jahati konja? Dobar je osjećaj jahat. A to i je najvažnije. Korisnici terapijskog jahanja, pa čak i oni s težim dijagnozama i velikim strahom od konja, naposljetku uživaju u svakom treningu. Svaki pokret konja znači veću i fleksibilniju njihovu pokretljivost. A kada se tome doda boravak na svježem zraku i stjecanje novih iskustava, ali i socijalnih kontakata, napredak ne može izostati. Bilo je ovo sve u večerašnjem dnevniku. Prije odjave još podsjetnik na vijesti dana. Ponovno znatan rast broja zaraženih koronavirusom u Hrvatskoj. Nakon jučerašnjih 45 danas je zabilježen 91 novi slučaj, a dvije osobe su preminule. S obzirom na situaciju s koronavirusom, pomoćnik ministra obrazovanja Momir Karin rekao je da postoje tri scenarija za provedbu nastave u novoj školskoj godini, te istaknuo da ministarstvo želi omogućiti potpunu nastavu u školama, ali da postoji scenarij miješanog oblika nastave i potpune online nastave. Svakodnevne informacije o koronavirusu, teorije zavjere, brojne posljedice pandemije, koliko će sve ostaviti posljedice na našu psihu i kako se sa svime nositi. Odgovore je potražila naša Jasna Matija Sabljo. Mislim da ćemo snositi posljedice iduće godine. U Ivankovu je u tijeku obnova dječjeg vrtića staroga objekta u središtu mjesta, kojeg će od nove pedagoške godine pohađati 50 djece. Općina je pokrenula i pregovore za gradnju još jednog objekta dječjeg vrtića koji bi se nalazio na istočnom dijelu Ivankova. Terapijsko jahanje, sve popularnija disciplina koja osim uspravnog držanja tijela i ravnoteže dovodi i do odličnih rezultata kod liječenja neuroloških i psiholoških poremećaja. Poštovani gledatelji, hvala što ste i večeras bili s nama. Do sutra, doviđenja.